S obzirom da su naši branitelji tu već 19. dan, a bili su kod gospodina Luke Bebića, predsjednika Hrvatskog državnog sabora 29. gdje im je obećao da će sazvati izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora, a to nije napravio dan danas, već je prošlo od toga 7 dana. Poštovani, s obzirom da je sazivanje sjednice Sabora u skladu s vašim ovlastima, bili smo slobodni uputiti vam dopis, te na temelju navedenog dopisa obavili s vama razgovor u vašem kabinetu. Činjenično stanje je da ste se do sada oglušili na naše zahtjeve, a ujedno i na samo vaše obećanje o sazivanju tematske sjednice Sabora. Napominjemo da je dana 4. svibnja 2011. godine održana redovna sjednica Sabora, a niti jedan zahtjev nije bio na dnevnom redu, niti pod temom razno. Hrvatski branitelji, prosvjednici glađu na trgu Bana Jelačića 19 dana su bez hrane, a moguće su i zdravstvene posljedice. Upozoravamo vas da su hrvatski branitelji spremni gladovati do sazivanja Sabora u kojoj će se raspravljati o temama sljedećeg dnevnog reda. Pod 1. Odmah prekinuti bezuvjetnu suradnju s Haškim sudom od strane hrvatske vlade, Hrvatskog sabora i hrvatskog predsjednika. Poništenje abolicije svih koji su izvršili agresiju s hrvatskim narodom i hrvatskom državom. Odmah hrvatska vlada, Hrvatski sabor i hrvatski predsjednik moraju povući ponudu da se Hrvatska država pridruži takozvanoj Europskoj uniji. Trenutno puštanje na slobodu hrvatskih generala i hrvatskih branitelja kao iz domaćih, tako i stranih zatvora. Hrvatsku državu kao i interese hrvatskog naroda staviti na prvo mjesto, a ne više tuđinske interese takozvane Hrvatske unije. To vam poručuju štrajkaši glađu već 19. dan sa trga Bana Jelačića, hrvatski branitelji Mario Bilber, Zvonko Lovrenčić, Božo Dimać. Ostali štrajkaši su na intenzivnoj njegi, koji su trenutno po bolnicama, primaju infuziju i oni su tu i dalje sa nama, koji se vraćaju nakon te rehabilitacije. To znači da predsjednik Hrvatskog sabora, Luka Bebić, mora se upitati hoće li on jedan život od ovih naših branitelja nositi sutra na duši, zbog toga ako im se šta desi. I već im je ugroženo zdravstveno stanje, a on i dalje se oglušava na to i ne saziva izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora u kojoj sjede baš ti zločinci koji su napravili Hrvatsku državu, a oni su abolirani. I oni moraju pod hitno Hrvatski sabor donijeti na točku dnevnog reda da se poništi ta abolicija i da se njih može napokon teretiti za zločine koji su vršili na Hrvatskom državom, a ne da se naši branitelji kriju po raznim šupama, kućama. Ne sme preko države, preko granice ići svoje države, a nažalost neki od naših, to su naš vitez, general Ante Gotovina, koji je dobio 24 godine zbog čega što je oslobodio svoju Hrvatsku državu od agresora, od četnika koji nam je okupirao toliko prostora naše lijepe. On leži u Hagu dok Stanimirović sidi u Saboru. Ovaj dopis ćemo poslati, u stvari uručiti ponovo predsjedniku Sabora da to hitno sazove i da se raspravlja o ovim temama. Posebno kažem vam opet o ovoj aboliciji da se napokon njih može teretiti. A imamo informaciju da je Luka Bebić obavijestio nekoga koji ne štrajka tu na trgu Bana Jelačića da su oni napravili sjednicu u ponedjeljak gdje su raspravljali o tim točkama. Niti jedan štrajkaš nije o tome upoznat, niti zna šta se radilo na sjednici. Ako je gospodin Ante Kotromanović, koji je predsjednik ili je već tamo u odboru za veterane, on se mora udostojiti i doći tu kod štrajkaša i reći šta se radi u tome vijeću i šta će poduzimati po ovim svim 5 točaka. Hvala vam lijepa.